Svima vama želim Boži blagoslov i sve vas bratskim pozdravom pozdravljam. A i sve vas koji ste možda u svojim domovima i pratite nas putem interneta, isto tako pozdravljam i vjerujem da Boži blagoslovi kroz riječ dopiru i do domova onih koji nas slušaju, gledaju možda od doma, a nisu ovdje, ali vjerujem svakako da će nas Gospod blagosloviti i ovdje koji smo u dvorani. Volite li promjene u životu? To je moje pitanje. Želim da razmišljamo o promjenama. Da, ne ili zavisi? Molim? Dobro, ne, znači miješano. Neki kažu da, vole, neki kažu ne, a izgleda da je bilo i onih srednjih koji kažu zavisi od toga o čemu je riječ. Evo da vas testiram. Recimo na radnom mjestu, jel volite mijenjati radno mjesto stalno? Neki vole, neki možda ne vole. Jel volite stalno mijenjati hranu? Ja sam sebe ulovio, rekao bih da, volim, ali sam sebe ulovio, dosta sam putovao i našao se u restoranima i hotelima, svuda po svijetu, ali sam se ulovio da više manje, bez obzira šta je na ponudi, uzimam slično ili isto. Iz nekog razloga, to da bude krompir sa još nekim prilogom, dodatkom uz to, salata, juhica. I uglavnom sam se, i onda ima mnogo čeg drugog, u raznim kulturama gdje sam bio i radio, pa je bilo i puno drugog, ali sam uvijek nekako birao, vraćao se na ono moje staro, kao nekako, eto, volio sam na isto. Ali recimo, volite li promijeniti cipele? Ili volite svoje stare cipele? Jasminka, jel znaš šta je tvoj tata znao reći? Jasminka Poljak Dobrac. Tvoj tata je znao reći nama, propovjednicima, jednom je nešto govorio, kaže: žao mi se rastati svaki put od mojih starih cipela. Tako su mi ugodne, tako se u njima fino osjećam, a onda mi se raspale i moram ih zamijeniti. A žao mi se od njih rastati. Promjene ne volim. I moram reći da je meni slično. Treba mi dosta vremena dok mi se cipele formiraju prema nozi, ali vidite, promjena. Ne volimo ni takve promjene. Ili oblačiti se u klasično. Neko voli stalno klasični stil i sve drugo mu ne paše, ne osjeća se dobro. A neko opet ide možda u nekom drugom smjeru, ali vidite, imamo nekakav svoj stil iz koga teško izlazimo. Evo, recimo, seliti se. Se volite seliti? Ja sam sa suprugom izračunao da smo se mi, što iz stana u stan, što iz mjesta u mjesto, u svojoj propovjedničkoj službi od 40 godina selili 17 puta. Pa slušajte, i promijeniti stan u istom gradu i stana u stan vam je već teško. Promjena. A da ne kažem djeca, kad se iz mjesta u mjesto, škola. Dakle, ne volimo se. Zavolite kvart. Zavolite kvart, zavolite iz nekog razloga tu sredinu i sad neka promjena, to vam je već nešto što vas smeta. Dakle, na neki način bojimo se promjena, ne možemo uvijek ni objasniti zašto je tome tako. Ali činjenica je da je tu određen strah. Živimo u svijetu koji se mijenja, zar ne? Mi čak ni nismo svjesni koliko smo mi vezani uz ono što posjedujemo i da nam promjene neke bi zagorčale život. Ali recimo, da vas netko danas uzme iz ovog konteksta, ozračja gdje živite, i da vas padobranom spusti na nekakav otok gdje nemate vode, struje, mobiteli ne rade, nema interneta. Samo to. Jer biste vi rekli, super, to je sad kao u raju, jer ništa od toga nije bilo u raju. Ma sumnjam, počeli biste, nemate ni sat, ništa što ova moderna vremena su donijela i sad vi ne znate ni koliko je sati, ne znate, ako ste mladi, rezultate, jer nema interneta, šta se već događa, ne znate što u svijetu, kakav bi život bio? Paraliziran.
Dakle, mi smo ovisni o onome što nam svijet ili što život donosi. Mi smo navikli i vezali se uz računala, uz tehniku koju imamo u kući. Pritisneš gumbo ovdje, onda i sve to radi za nas. I to je postao dio našeg života. I mi nismo ni svjesni koliko, kada bi nam se to oduzelo, bi nam nedostajalo. Ali taj svijet se stalno mijenja. I taj svijet, složit ćete se, mijenja i nas na neki način. Nekad pokušavamo se oduprijeti, ali to nije lako, jer one, te promjene i nesvjesno dolaze u naš život. A kako je s našim duhovnim životom? Jer se on mijenja. Ako se mijenja, vi znate da nisu sve promjene na bolje. One mogu biti na bolje, ali mogu biti i na lošije. Ja vjerujem da smo svi to mi već doživjeli i svjesno detektirali u svom životu da smo se u nečemu promijenili na loše ili lošije, a u nečemu možda na bolje. Ponekad se dobije dojam da kako raste staž našeg vjerničkog života, da se promjene teže događaju ili se više ne događaju. Svjesno ili nesvjesno, mi možda prihvaćamo koncept, mi smo što smo trebali promijenili, prihvatili i sad živimo tako, bez promjena. Ali ako je tome tako u našoj situaciji, onda se ne bi smjeli zadovoljiti sa time, jer promjene su na neki način bitne. Ali gledajte recimo samo bogoslužje. Jel vi volite kad se u bogoslužju nešto promijeni? Ili kad bi se sve jako promijenilo? Pretpostavljam da bi neki negodovali i rekli to nije to. To nije kako smo navikli. A zamislite kad bi se dogodile neke promjene u crkvenom učenju. Ja vjerujem da bi se mnogi možda i s pravom odmah nakostriješili, kazali čekaj, jer smo mi tako učili. Kad bi se neke nove ideje počeli naučavati. Često mi kažemo, braneći stav protiv promjena, to smo mi tako naučili od naših starih. Ili tako smo mi to uvijek radili. I skretanje sa onog kako smo navikli je uvijek potencijalno opasno ili je opasno za neke i mi se protiv toga borimo. Tako je moguće da zauzmemo dva stava po tom pitanju kad su u pitanju promjene i da oba budu pogrešna. I volio bih da dok, a pretpostavljam da se to i događa, dok razmišljamo o tome da tražite, jeste vi negdje u tome. Jer ja dok sam ovo proučavao, ja sam se u mnogim od tih stvari pronašao i sam. I zato što vam i to govorim, jer smatram da i kod mene ponekad je taj problem da se bojim promjena. Evo jedan mogući stav. Bog se ne mijenja, njegova istina je vječna i mi smo protiv svake promjene. Je li to ispravan stav? Činjenica je da je Bog vječan i da se Bog mijenja, ne mijenja. Ali kako je sa nama? Ja sam čuo osobno da neki kažu ja sam protiv svake novotarije koja se želi uvesti u crkvu. Svaku promjenu možda mi možemo pokušati nazvati novotarijom. A to onda samo po sebi ima i negativne konotacije. Zato moramo biti oprezni kad takve izjave dajemo, jer to nas može spriječiti da dođemo do novih onda spoznaja. Ako sve a priori odbacujemo što je novo, barem za nas. Dakle, to je jedna opasnost. Uzimamo kao jak argument, ali zapravo krivo ga primjenjujemo. Bog se ne mijenja, ja se neću mijenjati. Ne, Bog se ne mijenja, ja se moram u nekom kontekstu mijenjati. Druga krajnost bi mogla biti sve novo je dobro došlo, welcome. Prihvaćamo svaku novinu, bez obzira da li je, bez testiranja, bez provjeravanja, je li to novo što je došlo dobro, da li ono donosi određenu kvalitetu koju ja nemam. Znači, bez kriterija sve prihvatiti. To je jedna opasnost također. Zašto se mi onda i bojimo promjena? Zato što promjene
nisu uvijek ugodne i udobne. One mogu narušavati naš komoditet. Ili, bolje rečeno, našu komfornu, onu ugodnu zonu u kojoj se stvari uvijek po istom ključu, istoj šemi događaju. I po onoj ne diraj, ne talasaj, ne uzburkavaj. Samo takav mir, status quo ponekad nam odgovara. Ali je pitanje da li je to najbolje. Jer veća promjena izaziva i veći strah kod nas. I zato mi svodimo te promjene moguće i izazove na minimum ili ih odbacujemo. A možda je to baš onda jedan od dokaza da bi trebali, što se više bojimo promjena, to bi možda trebao biti jedan indikator da su nam promjene i potrebne. Još smo uvijek u sferi teologije. Pitanje, da li mi imamo potpunu istinu? Da li znamo sve, svu istinu da li znamo? Da ili ne? Ne, to je super. Takva spoznaja je super ako mi dolazimo do spoznaje da shvaćamo da mi ne znamo sve. Evo, idemo u prošlost. Usput da kažem, za one koji žele malo više razmišljati o tome i materijala, neka pročitajte knjigu, ako vi još niste, ako jeste, još i malo pregledajte Potraga za identitetom od Georgea Knighta, on dodiruje i neke od tih stvari i stvarno daje dobrog materijala za jednu osobnu izgradnju. U toj knjizi ćete naći dobre informacije gdje on spominje da su prvi adventisti vjerovali u progresivno razumijevanje istine, uključujući i Ellen White i njenog supruga. Što znači progresivno razumijevanje istine? To ne znači da nešto što je danas laž, progresivno evolucijom može, ili što je poluistina, može postati vremenom istina. I obratno, ono što je danas, dobro, u nekim ekstremnim situacijama bi se možda moglo i to dokazati, ali to ne znači to. Progresivno ne znači da uvijek ono što je negativno će s vremenom postati pozitivno i obratno što je pozitivno će postati negativno. Nego to znači da su oni znali da njihova spoznaja o Bogu nije potpuna. I da je ona opterećena mnogim elementima ljudskima i da se istinu Božju razumijeva kroz ljudsku perspektivu, što uvijek povećava jedan rizik. Tako su usvojili načelo prvi pioniri, kako mi to kažemo, pojam progresivne promjene, znači rasta, napredovanja u spoznaji, u adventističkoj teologiji primjerice. Zanimljiva je jedna misao koju je Ellen White napisala 1892. godine. Nema nitko isprike za zauzimanje stava kako više nema istine koju treba otkriti. Činjenica što je naš narod neke doktrine godinama smatrao istinama nije dokaz nepogrešivosti naših zamisli. Vrijeme ne pretvara pogrešku u istinu. Dalje ona kaže, kad Boži narod raste u milosti, tada će stalno dobivati jasnije razumijevanje njegove riječi. No kad je istinski život u opadanju, uvijek postoji sklonost k prestanku napredovanja i spoznaje te istine. Znači, pitanje je da li mi rastemo. Rast znači promjena, mijenjanje. Vidite onu biljku koja od jedne vlati ili od jedne sjemenke raste, mijenja oblik, dodaje se miris i mnogo toga. I dokle god biljka raste, ona mijenja se na neki način. Mogli bismo isto reći da je sa nama tako. Ja sam negdje našao podatak medicinski da se u ljudskom organizmu stalno događaju promjene i to da između 7 i 10 godina, zavisno od osobe do osobe, sad medicinari tu mogu možda još preciznije znati, ali podatak je da između 7 i 10 godina sve naše tijelo se promijeni, sve stanice, znači, umru i rađaju se nove. I mi smo novi. Za 10 godina više ono što imamo sada, ništa od nas nije, nego su došle nove stanice.
Ako se stanice prestanu, znači, umnožavati, odnosno umirati i rađati, i prestane ta dinamika promjena u organizmu, nastupa smrt, jer se više ništa ne događa. Nema novog života. Vjerojatno sličnu sliku ili sličnu primjenu možemo naći i kad je u pitanju jedan kršćanski život i razumijevanje teologije. Znači, potrebna je stalno istraživanje. Mi smo pjevali u pjesmi "Istražuj pismo". Zašto? Da u njemu nađeš Krista. Istražuj ga stalno. To neka bude razlog. Jedan moj rođak, koji inače je bio dobar čovjek, ali bio ateista, godinama mi je jednom rekao, to je davno u prošlosti bilo, Miroslave, počeo sam čitati Bibliju, ja sam se obradao, rekao, sad je konačno počeo čitati Bibliju, inače mu nikakvu riječ nismo mogli ništa progovoriti. A onda je dodao da u njoj tražim greške, kao da dokažem da nije u pravu. Vidite, pobuda iz koje čita. Čitam Bibliju da nađem Krista i čitam Bibliju da ju pobijem. Vidite, različiti pristup. I od toga zavisi do kakvi ćemo mi onda spoznaja doći dok čitamo tu knjigu. Ali definitivno, proučavanje nas treba mijenjati. Ja sam to možda nekad i rekao, ali ja to ne mogu ne reći i sada. 87. godine sam otišao u Englesku na studij, ali moja prva misao je bila naučiti engleski i malo nešto teologije. Tada sam imao 37 godina. Rukopoloženi pastor sam bio već 13 godina u službi. Smatrao sam da ja dobro poznajem adventističku doktrinu. Ja znam sve što mi treba. Ja ne trebam tamo ništa sad novo sa zapada pokupiti, naučiti. Čvrst ću biti u svemu što znam. Ne može me ništa pokolebati lijevo, desno. Idem samo, eto, taj suženi cilj sam postavio. Ali, došao sam u sredinu gdje je bilo 63 nacionalnosti u Newbold College-u tada. Neki od vas ste ovdje koji ste bili neko vrijeme isto sa mnom tada. Već je to za mene bila promjena. Ja sam tu vidio razne kulture, razne narode, raznu logiku, razno shvaćanje, razne tumačenje, razne profesore i tako dalje, tako dalje. I sada je to sve se sukobilo na neki način sa mojim svijetom dotadašnjim. Ja sam odlučio, neću se promijeniti. Neću dozvoliti da me šta mijenja. Ja znam što vjerujem i znam gdje stojim. Ali vrlo brzo sam ja shvatio da je to jedan stav koji nije ispravan. Ako sam došao skupljati nova znanja, znanje bi trebalo da me na neki način mijenja. Samo Biblija kaže, i mudrost narodna, samo bezumnik kad uči ne uči, kad dolazi do spoznaja ne uči. Ja sam vrlo brzo shvatio da je to krivi pristup, da ne želim dozvoliti ničemu da me na bilo koji način promijeni, ja mislim da sve znam. Biblija mijenja. Božja riječ je sila koja mijenja. Na mnogim mjestima možemo te tekstove naći. Evo, na brzinu spomenuti neke primjere. Samarijanka, o njoj smo proučavali. Imala je jedan koncept, jedan svjetonazor, imala je jedan svoj mentalni sklop, kako mi to danas volimo reći. I o Mesiji, i o tome gdje se treba moliti, pa čak i svoju filozofiju o životu, što je prihvatljivo, što nije. A znamo kakvim je životom živjela. Bila je jedna nemoralna žena ili u najmanju ruku osoba koja je lako mijenjala bračne drugove, partnere i tako dalje, ali opet imala je nekakvu svoju pobožnost, neko znanje. I ona je možda i mislila da je zadovoljna s tim svojim životom, ali kad se srela s Kristom, kad je srela pravog Mesiju, onda je shvatila svoju slabost, shvatila je svoje krive životne koncepte i jednostavno tada došlo do nekog klika tu u njenoj glavi i počela se mijenjati. Naravno, prihvatila je ono što Isus govorio i ta sila Božja ju je počela mijenjati, bolje da kažem. Druga osoba, da vas samo podsjetim, apostol Toma, je poznat kao nevjerni Toma. Zašto?
Kako to bio je sa Isusom? I kako on može biti nevjerni? Slušao je Isusove riječi, gledao je kako liječi, gledao je čuda mnoga. Reklo bi se da je stvarno jako dobro poznavao Isusa. Ali ipak, unatoč tome, je imao određene svoje blokade. Sve je htio testirati, htio je ispitivati, što i nije u konačnici uvijek loše. Ali Toma, kad su mu rekli Isus je uskrsnuo, a što on kaže? Dok ne taknem njegove rane, dok ga osobno ne dodirnem i vidim, ne vjerujem. Pa vi se možete postaviti na glavu. Isus mu dozvoljava ne samo da ga vidi, nego i da ga takne. I od onoga ne vidim, one izjave čuvene, ne vidim dok, ne vjerujem dok ne vidim i dotaknem, sada je on drugi Toma. Sada on shvaća da je Isus njegov Bog, njegov spasitelj. Došlo je do tog klika, do te promjene, koja je toliko bila bitna. Ili još jednu osobu da spomenemo, apostola Petra. Petar je jedan od vjernih Isusovih učenika, jedan od onih za koje kažemo uvijek brzo reagira, ali glasnogovornik je svojih kolega, ali ima jedan koncept. Mi slijedimo Isusa, propovjedamo evanđelje, ali kome? Svome narodu. Ostali narodi su nečisti, s njima se ne treba miješati. Međutim, taj mentalni sklop je bio nešto sa čim on nije mogao poslužiti Bogu kako treba. On je morao doživjeti promjenu. A kako? Vi znate kad se to dogodilo. Ključno, ja neću reći obraćenje njegove, to je drugo. Govorim njegovo shvaćanje Isusove misije i shvaćanje sile evanđelja i kome ono treba biti propovjedano. Tek onda, kako smo proučavali nedavno, kad je dobio onaj zavežaj u viziji, pun nečistih životinja. Rečeno mu je, pojedi, pokolji i pojedi. Za njegov mentalni sklop to je neprihvatljivo. To je za jednog Židova da mu se daje gmazove, nečiste životinje da jede, je najveće poniženje koje je mogao doživjeti. Ali on ubrzo shvaća u dijelima 10.34. Kad je on shvatio da nije riječ u toj viziji o životinjama koje treba pojesti, nego da ona predstavlja zapravo njegov koncept koga Bog želi srušiti. A to je, nemoj smatrati sve druge ljude osim Židova nečistima. I onda on dolazi do te spoznaje i kad se dogodio taj klik u glavi, kaže, sad znam da Bog nije pristran, njemu je mio u svakom narodu onaj koji ga priznaje. Vidite promjena. Da nije tu promjenu doživio, on ne bi mogao odgovoriti pozivu misije na koji ga je Bog poslao. Bio bi praktično beskoristan. U ova tri primjera svakako zorno možemo vidjeti kako su određene promjene nužne. I borba protiv promjena pod svaku cijenu može biti veliki rizik za nas. I s jedne strane da mi ne doživimo promjenu i da nas Bog ne može upotrijebiti onako kako bi mogao. Ipak, krajnosti se moramo čuvati. I zato tu bih htio naglasiti, jer mi smo skloni ponekad, kad nešto prihvatimo, neko više, neko manje, toliko čvrsto stajati uz to da ne vidimo ništa drugo. Krajnosti. Koje su to? Isključivost. Možemo nekad biti toliko isključivi da nas to spriječava da dođemo do novih spoznaja. Mislimo da sve znamo, da smo već postigli u odnosu na druge mnogo i da jednostavno nismo spremni ništa više prihvatiti. Ta isključivost može biti pogubna za naš duhovni život. Može izazvati prestanak duhovnog rasta. Druga, znači, stvar je, ako prestajemo rasti, mi počinjemo umirati. I ta dinamika stalnih
preispitivanja, provjeravanja. Ako prestane, onda je to jedna opasna zona, taj status quo. Ako ne želimo promjene, one se neće dogoditi. Nedavno se dogodilo da sam na kraju bogoslužja u jednoj crkvi gdje sam služio, izašao sam van pred crkvu i nekoliko osoba su prije mene izašli i primijetim jednu gospođu koja je bila na bogoslužju tu pred crkvom u dvorištu puši. I sad ne bi to bilo ništa strašno, ljudi puše, ali sam, zanimljiva je konverzacija koju sam ja nesvjesno počeo, pošto ona dolazi redovito i na predavanja koja vodim i tako dalje. Ja sam onako nesvjesno, još je netko bio tu prisutan, prokomentirao i rekao sam: a borite se s tim otrovom? A ona kaže: ne, uopće se ne borim, meni je to fino. Ja sam ono bez teksta ostao malo. Ja pomislio da se ona bori, a ona kaže: ne. Kad bi ja shvatila da ja, i odlučila da to ne volim, da mi to smeta i sve, i znam da smeta, ali ja to volim, ja bi se borila protiv toga, ja bi to pobijedila. Vidite, ne može se promjena dogoditi ako mi čvrsto ne odlučimo za nešto. Isto tako, crkva koja živi u ovom svijetu kao što mi živimo, i na crkvu utječe svijet. Jel može crkva se zatvoriti potpuno od ovog svijeta? Ne može. Niti bi bilo dobro. Ipak, Biblija kaže u Rimljanima 12.2, nemojte se prilagođavati ovome svijetu, naprotiv, preobličavajte se ili mijenjajte se obnovom svoga uma, da mognete uočavati ili spoznati što je volja Božja, što je dobro, što je ugodno i savršeno. Promjena. Mijenjajte se obnovljenjem uma. Nemojte se prilagođavati svijetu. Tu je sad jedna tenzija između onoga da ostanemo čvrsti kao stijena i da se ne mijenjamo, i onoga da svijet na ovaj ili onaj način nas izaziva, te naše stavove. Pa i samu crkvu. Crkva može kazati: mi se odupiremo svijetu, ali svijet nameće teme. Je li to točno? Pa evo da neke samo. Eutanazija. U Bibliji ništa ne piše o eutanaziji, ali se ona spominje kao jedna opcija i mi sad se moramo, ljudi će nas pitati: šta kaže Biblija o eutanaziji? Kako je vaš stav? Htjeli mi ili ne, mi moramo reagirati, ne možemo to ignorirati. Ili recimo o homoseksualnosti. Mi moramo se izjasniti, htjeli mi ili ne, znači nekakav stav moramo imati. Ili recimo zaštita okoliša. Abrahama niko nije pitao šta ti misliš o zaštiti okoliša, ali mi danas to vidimo da je aktualna tema i mi se moramo prema njoj postaviti. Dakle, svijet nameće teme. Ili ljudska i vjerska prava i slobode. Čuli smo danas šta je direktorica Adres spomenula. Ljudi imaju krivu percepciju. Da li se mi borimo za ta ljudska prava? Ne samo naša, nego za sve druge. Ja znam, bio sam na sastanku za vjersku slobodu gdje su razne vjerske zajednice i drago mi je što sam čuo da se svi tamo bore za svačiju slobodu. Musliman za vjersku slobodu kršćana, kršćan za vjersku slobodu muslimana i svakog drugog. Bez obzira slagali se mi ili ne sa nečijim konceptom vjerovanja je jedno, a podupiranje i borba za slobodu izbora i vjerovanja i ljudskih prava je nešto drugo. Ali vidite, crkva se tu mora očitovati. Ili recimo doniranje organa. Nekad to nije bilo uopće prije 100-200 godina kad se to nije ni moglo raditi, jel, transplantacija. Danas, dakle vidite, to su pitanja koja svijet nameće i crkva se mora odrediti prema njima, a to su često pitanja morala, čovječnosti i svijesti. Ali isto tako ima i pitanja koja se unutar crkve pojavljuju. I one dolaze u valovima. Primjerice,
Razvod braka, crkva se mora očitovati, mora prepoznati. Vidite, Papa Franjo isto govorio o nekim promjenama u katoličkoj crkvi vezano uz odnos prema onima koji su razvedeni u braku ili slično. Ili rukopoloženje žena. To se isto poteže pitanje. Ako neki misle da je ovim glasovanjem na generalnoj konferenciji sada završeno to pitanje, ne, apsolutno ne. Možda još više potenciralo. Dakle, crkva će se morati uvijek iznova vraćati, izučavati. To je sad poanta koju hoću reći. Moramo stalno istraživati tu dubinu Božje istine. Nismo došli do vrhunca ili do najdublje dubine. Promjene u bogoslužju i tako dalje. Znači, to nauk crkve, jutros smo čuli, trebamo jedinstveni biti, jedinstveni u Kristu Isusu. Moramo istraživati stalno, da nas isti duh Boži vodi, da stalno rastemo. Nemojmo biti zadovoljni onim što imamo danas. Pioniri, da su bili zadovoljni, ne bi došlo do tih revolucionarnih spoznaja. Ali su shvatili da nemaju potpunu istinu. Mi imamo više istine nego oni prije 150 godina, ali nemamo još uvijek sve. Svu istinu. Mi o Bogu znamo više možda nego oni, ali Bog je mnogo više nego što mi poznajemo. Crkva, iako se ne mijenja, iako se ne smije ugledati na svijet i mjeriti prema svijetu, ona ipak mora osluškivati svijet. Zašto? Ja znam da nekima možda ovo što kažem ispade teško, ali slušajte, vidjet ćete na što mislim. Mi moramo prije svega u propovijedanju prepoznati koja je relevantna vijest, ne znam hrvatski izraz koji bi bio bolji, vijest koja je odgovarajuća, koja je u pravo vrijeme. Znači, ako propovijedamo vijest koju niko ne želi slušati jer smo anakroni, jer ne znamo progovoriti pravim jezikom i pravim načinom, ne možemo pristupiti ljudima kako treba, jezikom koji oni i ilustracijama razumiju, mi ćemo promašiti stvar. Dakle, aktualna crkva treba biti aktualna i odgovoriti na izazove vremena. Tu sam neke od njih spomenuo. E sad gledajte, možda će ovo nekoga šokirati, ali prema spoznajama koje evo ja imam u svom osobnom iskustvu i službi i životu, sam nekako spoznao da crkva u nečemu mora biti iza vremena, iza svog vremena. Objasnit ću to. U nečemu mora biti ukorak s vremenom, a u nečemu ispred svoga vremena. Kako je moguće da crkva bude istovremeno i iza vremena i suvremena, ukorak s vremenom i ispred svoga vremena? Zavisno o čemu se radi. Ja, na primjer, znam kao i vi da se ljude često dijeli na liberale, konzervativce, fanatike i koje kakve druge. Ja sam u jednoj stvari vrlo konzervativan, a u nekoj sam možda vrlo liberalan. I svi mi tako. Teško da će neko se moći, nekog se gurnuti u skupinu, iako i takvih ima, da je toliko konzervativan, pa čak i fanatik, da je zatvoren i da mu ništa ne možeš progovoriti. Ali ima toga. Ali vidite, ono što je bitno, kao što mi pojedinci u nekoj stvari, recimo, ajde da uzmem zbog ilustracije, u crkvi, u bogoslužjima mislim da možemo napraviti promjene, sve koje nam odgovaraju, potpuno novi vid bogoslužja i da bude drukčije nego, recimo, što je sada. I da to teološki bude sasvim ispravno. I tu sam liberalan. Ali recimo ako govorimo o moralu, recimo, moralnim vrijednostima, onda tu sam konzervativan. Uzeo sam ta dva možda neusporediva primjera, ali da vidite razliku. Dakle, vidite kako crkva onda može biti, evo recimo, primjer u nečemu iza svog vremena, ali to ne znači biti nazadna i zatucana. Oprostite na tim izrazima, ali to su ovako u narodu se koristi. Kako i u čemu? Pa gledajte, crkva će čuvati vrijednosti bez obzira na trendove. Primjerice, vrednovanje, brak, obitelji. Neko će kazati, pa vi imate zastarjele koncepte o braku i obitelji.
Možda. Po novim trendovima mi smo zastarjeli. Ali mi se vraćamo na ono stvaranje. Ako je možda zastarjelo vjerovati u Boga i kreacionizam, nazvaće nas neki, pa što vi vjerujete još? Mi u tome, ako treba, neka budemo iza vremena. Ali to ne znači da smo zatucani. Nego to znači da stojimo na objavi bez obzira na vrijeme. I kako vrijeme nazivalo to. Isto tako na moralnim vrijednostima. Tko će odrađivati što je moralno, što nije? Moderni svijet. Gdje ćemo doći ako gdje nema kriterija, gdje svako odlučuje po svome kako hoće i tako dalje. Dakle, vidite, ima stvari u kojima ćemo biti iza vremena. Ali to ne znači anakroni u smislu, kao što sam to objasnio. A biti u korak s vremenom. Kako, u čemu? Pa evo, ja sam spomenuo neke od tih stvari, prepoznati sadašnju istinu. Govorit ćemo danas, što su trendovi, o zdravlju, o vrijednostima, o pravima svih ljudi, znači tu će crkva, govorit ćemo o potrebi čuvanja prirode, dakle ekologije. Tu moram reći usput više, aktivniji nego što smo bili do sad. Neki jesu bili, ali uglavnom kao crkva tu moramo se više uključiti. Moramo biti mirotvorci, to je danas stvarno potrebno, to su trendovi u kojima crkva mora biti. Stil života, hoćemo li mi mijenjati? Pa zamislite da dođete u trgovinu, pošto recimo odlučili ste da se vi nećete oblačiti po modi, kako što kaže u narodu, i kažete dajte mi nešto tamo iz 50. godina ili početkom stoljeća. Ja sam konzervativan, ja hoću da mi date nešto kako su nosili moji stari. Šta bi vam rekao trgovac u trgovini? Mi to nemamo što vi tražite. Vi se morate vratiti u vrijeme, natrag, 100 godina. Dakle, vidite, mi u nekom trendu moramo biti, ali to ne znači da je sve ekstremno. Mi smo skloni reći sve što je trend, da je to ekstremno, to i može biti, ali opet naš stil života je na neki način određen sa onim što se nudi, a ne mora biti sve pogrešno. Dakle, tu smo u stilu života, više manje koristimo tehnologiju i tako dalje. Znači, tu smo u korak s vremenom. Dalje, biti ispred vremena. U čemu mi možemo biti ispred vremena? Promicanje najviših vrijednosti, pravde, poštenja, istinoljubivosti. Dogodilo mi se već par puta, a vjerujem i vama, gdje sam s nekim diskutirao o poštenju. A kaže, gospod, pa vi još u to vjerujete. Pa ko vam je pošten danas? Jedan najobičniji primjer, hoćemo na placu kupiti prirodne, ne znam, domaća jaja, domaće, to baš ovih dana sam sa suprugom razgovarao, to je toliko aktualno. I sad s nekom bakicom moja supruga razgovara, jer kaže, ma dajte mi recite, ko stvarno ima ono domaće? Jer svi tvrde domaća jabuka, domaća šljiva, domaća jaja. A ova baka kaže, slušajte, Niko vam nema domaća, već i ja vam ne znam na placu ko ima domaća, sve to preprodavači. Sad ne želim nikoga tamo kriviti, možda to i nije stav točan, ali što hoću reći, da ljudi sve manje vjeruju u ono poštenje, pa kad vam kaže domaće, onda je to stvarno domaće, nego on samo kaže da proda. Mnogi to kažu, čast izuzecima. Ali govorimo o jednom trendu koji se događa i ljudi više ne vjeruju onu pravdu, istinsku ljubav, sve to kažu, farsa i tako dalje. Mi smo tu da stalno govorimo o idealima. Makar nam neko rekao da smo naivni, da previše vjerujemo u poštenje, da vjerujemo u nekakve ideale koji nisu realni slično, mi idemo iznad, dalje od onoga. Dakle, rušiti barijere koje postavlja svijet. Zar nije Isus takav bio? U nekom nečemu iza vremena, u nečemu suvremen, a u nečemu ispred svog vremena. Prema tome, Božja riječ je mjerilo. Istražujmo je, kao što smo čitali. Tražimo istinu. Isus je rekao, ja sam put i istina i život. Proučavajmo Isusov život. I to stalno razmišljajmo i kad se događa, promjena se mora najprije tu dogoditi,
tu u svačijem razumijevanju, da bi naše akcije i naša djela mogla to sve pratiti. Ali moramo biti svjesni nečega. Gledajte, Bereci su istraživali, kaže tamo u djelima apostolskim, stalno da li je sve to tako u skladu sa Božjom riječju. U 1. Korinčanima 13.12. Pavao kaže, sad vidimo, ja bih htio da tog uvijek budemo svjesni kad čitamo Božju riječ ili kad razmišljamo o tome. Sad vidimo kao u ogledalu. Nekad nije ogledalo bilo tako čisto, jasno se bilo nešto mutno i zato upotrebljava sliku. Kao u ogledalu, nejasno, a onda ćemo licem u lice gledati. Sad nesavršeno, a onda ću savršeno spoznati kao što sam spoznat. Dakle, vidite, moguće je i najvjerojatnije da božansku objavu koja je istinita mi drugačije čitamo, drugačije razumijemo i drugačije interpretiramo. I svi tvrdimo da je to istina. Zašto? Tu su naša osobnost. Mi smo kao osoba drugačiji. Neko je sklon skakanju na zaključak, neko je sklon dubokim analizama, neko je sklon ovom ili onom. I ovisno od toga, tako mi čitamo Bibliju. Tu je kultura. Drugčije ja čitam Bibliju, drugčije čita jedan Židov. Kontekst kulture, drugčije jedan Musliman, drugčije, ne znam, jedan Hindus. Tu istu knjigu drugčije razumijemo. Zašto? Tu su mnogi filteri, barijere kroz koje mi čitamo. I zato uvijek moramo skromno i ponizno moliti Boga da nam pomogne da ta istina ne ostane zasjenjena našim krivim učenjima i razmišljanjima i našom možda krivom logikom, našim svjetonazorom. Vi znate da mi kroz prizmu svjetonazora sve gledamo i ovisno od koje boje, kakav nam je svjetonazor, tako mi interpretiramo stvari i činjenice. Pa primjerice, zašto iste podatke koje znanstvenici nađu u prirodi, evolucionisti tumače na svoj način, a kreacionisti na svoj način. Iste te podatke, znanstvene, ali su različiti zaključci. To se događa i u teologiji. Istu knjigu, isti tekst čitamo. Zbog raznih razloga mi interpretiramo drugčije. A onda se u skladu s tim i ponašamo. I zato, braćo i sestre, ona pjesma što smo pjevali, istražuj pismo da nađeš Krista. Svakoga dana je ključna. Nemojte se zadovoljiti s onim što ste nekada znali da je to dovoljno. Mi moramo stalno rasti. Bog želi promijeniti svijet, ali kroz crkvu promijenjenu. Ako mi nismo promijenjeni i u tom kontekstu što smo govorili, kako onda Bog može promijeniti druge preko nas? Kako mi možemo to iskustvo promjene prenijeti na drugoga? Ja vjerujem da želimo biti otvoreni za tu riječ, ali opet ne lako misleni, ne svaku novotariju, sve što nađemo na internetu uzeti zdravo za gotovo. Kao u svim knjigama, tako i internetu. Imate super dobre stvari, imate i katastrofalno loše stvari. Znamo li praviti selekciju? Sve što čitamo, vraćamo se na Bibliju, uspoređujemo sa tom Božjom riječju i nemojmo biti zadovoljni s onim gdje jesmo. I teološki, i emocionalno, i duhovno, stalno se moramo mijenjati i rasti dok ne narastemo do punine Isusa Krista. Dokle god smo na ovoj zemlji, ta potreba za promjenama će biti nužna. Nemojmo ih se bojati. One zahtijevaju angažman, zahtijevaju hrabrost, ali nagrada će sigurno biti vrijedna cijelog tog napora. I neka nam Bog pomogne da u tom svijetu promjenjivom možemo prepoznati tu istinu i da dozvolimo toj istini da nas mijenja. A ta istina je Isus Krist. Neka se ona i ostvari u najvećoj mjeri u našem životu ovdje. Amen. Pognimo glave i pomolimo se. Dragi naš nebeski Oče, hvala ti za ovaj subotnji dan, za vrijeme kada smo mogli doći u dom tvoj, slaviti tebe i slušati riječ tvoju. Hvala ti što si nas ponovno podsjetio da je potrebno da stalno rastemo, da se stalno izražemo suncu pravde,
tvoje riječi i da dozvolimo tebi da djeluješ kroz nas. Gospode, oprosti nam ako smo nekad možda mislili da dovoljno znamo i da nam više ništa ne treba i možda smo se začahurili u svoje neki mentalni sklop i nismo dozvolili zrakama istine da prodru do našeg uma i do našeg srca. Ti nam pomozi da otvorimo svoj um, da budemo spremni tebi dozvoliti da nas mijenjaš kad god i gdje god to treba. Gospode, pomozi nam da rastemo u ljubavi, u zajedništvu i u spoznajama tebe i tvoje istine. Isto tako pomozi da sa radošću objavljujemo i drugima svoje iskustvo i spoznaju tebe. Pomozi svakome onome tko se možda muči sa sumnjama. Možda ima mnoga neodgovorena pitanja u svom kršćanskom životu. Gospode, vjerujemo da ti imaš odgovor na sve. Pomozi da budemo strpljivi, da kucamo, da tražimo i da čekamo da nam ti otvoriš naš um i spoznaje za kojima čeznemo. Pomozi nam da kako raste spoznaja, da raste naša ljubav prema tebi i prema drugima. To te molimo u Isusovo ime. Amen.